Podizanje spoda pomoću dizala. Našli ste korisnika na podu. Nemojte mu pomagati tako što ga vučete za ruku. Korisnik je pao zato što je naslon bio podešen prema nazad, a sjedalo prema naprijed. Nađite jastuk i osigurajte korisniku udobnost. Način na koji ćete mu pomoći je pomoću dizala. Postavite nosiljku koristeći Z metodu. Pomozite mu da legne na leđa i podesite nosiljku. Nije lako naći ugodnu radnu poziciju kada radite na podu. Pokušajte klečati umjesto naginjanja naprijed. Prekrižite dio za noge. Raširite noga dizala kako ne biste prešli preko ruku korisnika ili remena nosiljke. Jastukom zaštitite glavu korisnika, dok približavate dizalo korisniku koliko god je to moguće. Spustite dizalo koliko god je to moguće. Bit će lakše postaviti remenje. Prilikom podizanja dajte potporu glavi korisnika. Prethodno ste namjestili kolica. To ste učinili tako što ste naslon podigli uspravno, a sjedalo podisili prema nazad. Postavite korisnika u udobnu poziciju dajući potporu na koljena. Ako ima bolna koljena, potporu možete dati na kukove ili samu nosiljku. Važno je smjestiti korisnika u udobnu poziciju, jer to nije sposoban sam učiniti. Uklonite nosiljku ispod korisnika.